Hrvate za Bosnu i Hercegovinu vežu povijesne, kulturne i rodbinske veze, a Republiku Hrvatsku najduža kopnena granica. Obveze koje ima kao potpisnica Daytona, ustavna obveza zaštite Hrvata u BiH kao konstitutivnog naroda i značajna ekonomska razmjena. Stoga odgovorno tvrdim kako nikome nije više stalo do stabilnosti, održivosti i prosperiteta Bosne i Hercegovine nego hrvatskom narodu i Hrvatskoj državi. No neće biti dovoljna samo dobra volja kako bi BiH profunkcionirala kao država. Dejtonska formula odavno više ne odgovara potrebama bosansko hercegovačkog društva, a separatističke i centralističke težnje ometaju zarastanje ratnih rana i rad institucija. BiH mora postati decentralizirana zajednica tri ravnopravna naroda koji upravljaju sami sobom, ne ugrožavaju druge i grade međusobno povjerenje na državnoj razini. To se može postići samo federalnim modelom koji će i hrvatski narod dobiti ono što druga dva naroda već praktički imaju. Hvala lijepa.